I evo nas opet s vama, ljubitelji prirode, dobrodošli. Nakon regije 3, Hrvatsko Zagorje i Međimurje, prelazimo na regiju 4, Medvednica. Većini vas vjerojatno Medvednica je jako zanimljiva, jer se nalazi odmah iznad Zagreba i puno vas je sigurno iz Zagreba. Prvi vrh koji ćemo ići je vrh 21, Grohot. 492 metra visine. Nalazi se na istočnim obroncima planine Medvednice. Mi krećemo iz mjesta, pokraj mjesta Laz Bistrički u Krapinsko-zagorskoj županiji, a sam vrh nalazi se na području grada Zagreba. Očekujemo sunčano vrijeme, idemo dosta kasno, ali nema veze. Očekujemo oko 30 stupnjeva, tako da možda vidimo veći zalazak sunca i sjenovitije područje. Znači ljeto, 30 stupnjeva, vruće i nadamo se da neće biti previše komaraca. Ok, da vidimo sad gdje parkiramo automobil, pa da vidimo i rutu kud ćemo ići i gdje se nalazi vrh. Uglavnom, danas je kratak izlet, nekih 20 do 30 minuta u jednom smjeru i toliko povratak, znači kratko. Ali očekujemo lijepu prirodu i ugodan provod. Pa da vidimo rutu. Tu smo u aplikaciji Komoot, evo ga ruta, vrh 21, Grohot, vrh 492 metra. Znači krećemo pored mjesta Laz Bistrički. Ovud ćemo doći, tu parkiramo i dalje idemo pješke. Prvi cilj, planinarska kuća Grohot, nakon toga vrh i povratak. Očekivano vrijeme hoda 53 minute, 2,84 km udaljenosti u oba smjera, 70 metara planirano visina uspona. Ne znam zašto, ali srednje težak uspon daje aplikacija Komoot, mislim da je uspon ekstra lagani. Ovo je profil uspona, znači krećemo od 394 metra pa do 492. Znači mali uspon. Najveći uspon 13%, evo ga u ovom tu dijelu. Put prirodan, ne napravljen, znači planinarski. Evo, to je put, znači tu hodamo i natrag. Od vode uzet ćemo pola litre vode, uzet ćemo naše kompresijsko odijelo za trčanje i za planinarenje, super, štiti nas od sunca, a nije vruće jer propušta zrak i sprečava znojenje, tako da idemo u kompresijskom odijelu. I to je to. Krećemo. Stigli smo iz smjera Laz Bistrički. Evo ga. Ovim putem. Parkirali smo se. I sad idemo tu gore prema Grohotu. Pokrenut ćemo navigaciju. Evo ga. Znači tu. Mrvicu smo dalje parkirali jer nema baš mjesta za parkiranje, ali to je to. Evo ga. To je to i krećemo do vrha Grohot, do planinarskog doma i vrha Grohot. Evo ga. Pa vidimo se kod sljedeće zanimljivosti. Planinarski dom Grohot. Tu smo. Evo ga. Da vidimo kako to izgleda. Lijepo uređeno, evo ga, vidite. Još jednu pa idemo. I u dvije pa ne idemo. Evo ga. Evo, tu je planinarski dom. Kupice za sjedenje. Evo ga. Da vidimo. Evo ga. Planinarska kuća Grohot, 474 metra, HPD Blagus, Blaguša. Kontrolna obavještajna točka. Evo ovdje se nalazi žig. Grohot.
Da vidimo šta ima ispred planinarskog doma. Evo još jedna tabla. Ideta. Ovdje je vjerojatno neki ulaz. Rolete spuštene. Pogled slabo, vjerojatno moramo do piramide. Evo ga. Tamo očekujemo dobar pogled. I to je to. Sad uzmemo žik i idemo vidjeti gdje je razgledna piramida. Ok, još jednom ovdje. Sad se jako lijepo vidi. Planinarska kuća Grohot. Evo neki svetac Marija. Sveta Marija. Da vidimo još i kip. Guštrčić. Evo i kipa. Stepenice. Vjerojatno do... Da, evo ga. Ovdje gore je razgledna piramida. Nadam se da vidite. Nakon ovih stepenica. Sad ćemo se popeti na razglednu piramidu. Pa ćemo vidjeti pogled. Trebala bi se vidjeti Medvednica. Možda dio Zagreba, dio Krapinsko-zagorske županije i tako. Vidite kako je visoko. Lijepo, lijepo. Idemo gore pa da vidimo. Neka tabla, evo tabla da vidimo. Opala. Evo opet kupice, ovdje. Prostor za održavanje mise, vjerojatno. Vidite kak je super. Nisam znao da se to sve nalazi tu, ali evo lijepo. Ovo je neke informacije. Možete automobilom skroz ovdje do doma. Nije daleko. Ima nekih malo većih uspona. Ako parkirate, bolje je dalje parkirati jer ovdje su loša mjesta za parkiranje. Uspon je lagani. Jedan breg, znači jedan uspon i to je to. I sada vidimo još pogled gore s vrha, koliko je lijep ovaj ili nije ovaj vidikovac. Na vrhu smo razgledne piramide i da vidimo pogled. Pogled je jako, jako lijep. Evo vidite. Mislim da je ovdje gore Medvednica. A mi smo ovdje na istočnim obroncima. Sad malo sunce će možda smetati. Tamo u daljini je Ivanščica. I ovdje je pogled prema Mariji Bistrici.
Ovdje se više ne vidi ništa. Evo ga. Vidite mi se. Ovdje dolje je križ. Mi se nalazimo iznad drveća. Ili u rangu krošnje drveća. Evo još jedno. Ovo bi trebalo biti pogled na jugoistok. Tamo vidimo puno kuća, neki grad u daljini. Sad ne znam o kojem se gradu radi, ali evo ga vidimo. A ovdje bi trebao biti Zagreb. Nemamo baš onaj predaleki pogled, ali vidi se. Evo, predivno. U biti isplati se doći s obitelji ovdje. Kako mi djeluje, jako, jako malo ljudi dolazi. Sve je u paučini, zarasle grane i tako. Znači, nije frekventno mjesto. Tako da, ako hoćete na miru s obitelji ili sami malo u prirodu, ljubitelji prirode ako ste, znači tu je super za doći. Grohot. 496 metara mislim. Visina. Evo ga. Vidite kak je lijepo. I sad malo odmorimo pa spuštanje i povratak do automobila. Lagani, brzi uspon. Mali vrh. Evo sad kad smo tu na vrhu, da vidimo još samo rutu gdje se nalazimo. Evo ga. Malo je sunce jako, ali nadam se da će se vidjeti. Evo ga, jedan planinarski dom i ova crvena točka, to smo mi. Evo vidite. Da vidimo podatke. 25 minuta. 1,42 km. Još imamo, 1,79 smo prošli. 34 minute, još imamo 25 minuta, 450 metara, evo ga. Po aplikaciji Komoot. Dolje u opisu možete vidjeti rutu i sve, znači skinete se i možete i vi ponoviti ovu istu rutu kao i ja. Evo, dođete ovdje na grohot i lijepo uživate, vidite. To je to, pa sad se vraćamo. I to je to, pozdrav, napuštamo planinarski dom Grohot, piramidu, vidjeli smo s vrha i vraćamo se natrag do automobila. Znači slijedi lagana šetnica ovim putem. Evo ga. Vidimo se kod automobila. To je to, evo stigli smo ovim putem do automobila. Vidite mjesto gdje smo se parkirali. Evo tu. I ovim putem se vraćamo natrag. Da vidimo sad rutu. Evo ga. Vratili smo se, sad ćemo zaustaviti. Finish and save. Yes, hiking. Skip. Grohot 492 metra. 0,52 sata vrijeme hoda. 3,82 km. Evo vidite i rutu. Laz Bistrički. Da vidimo još. Evo, uspona baš nema, ima jedan jedini onak breg, znači uspon. A ostatak je više manje ravno šetnja. Evo ga. To je znači to. Ako vam je video bio koristan, ako i vi se odlučite posjetiti ovaj vrh ovim putem, možete vidjeti u opisu moju rutu, možete si ju skinuti pa slijediti me. Znači, ako vam je bilo korisno, lajkajte, pretplatite se i vidimo se na sljedećem vrhu. Pozdrav, ljubitelji prirode!